I kolega je u prigodi 99. rođendana predsjednika Tuđmana, izaslanstvo HDZ-a položilo je vijence. Obratit ćemo se predsjednik stranke, premijer Andrej Plenković, izvolite. Dobar dan, evo danas smo ovdje u ime Hrvatske demokratske zajednice, vodstva, naših kolega u Krapinsko-Zagorskoj županiji, naših utemeljitelja, naših kolega iz Zagrebačkog HDZ-a, došli odati počast prvom hrvatskom predsjedniku i prvom predsjedniku i utemeljitelju Hrvatske demokratske zajednice, doktoru Franji Tuđmanu, da na njegov 99. rođendan još jednom evociramo dijela ovoga velikoga hrvatskoga državnika, čovjeka koji je predvodio put Hrvatske prema samostalnosti, prema neovisnosti, zajedno sa hrvatskim narodom i hrvatskim braniteljima, obrane u Domovinskom ratu, međunarodnog priznanja, izgradnje hrvatske demokracije, slobode i institucija. Hrvatska demokratska zajednica sada i 32 godine nakon njenoga osnivanja svoju političku platformu i program i dalje temelji na postulatima koje on tada zacrtao, a to su i domoljublje, i državotvornost, i narodnjaštvo, i demokršćanstvo, a iznad svega interes hrvatskoga naroda u domovini i diljem svijeta. I s te strane, drago nam je da možemo danas u četvrtom desetljeću hrvatske demokracije i dalje broditi upravo onim putem i onim temeljnim načelima koje upravo on postavio za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Stoga mu i danas, nažalost ove godine po prvi put bez našega jučerašnjega prijatelja i kolege i saborskog zastupnika profesora Mira Tuđmana, odajemo počast na njegov 99. rođendan, a naši utemeljitelji najavljuju veliki skup za iduću godinu povodom 100. obljetnice njegovog rođenja.